Nogometna akademija HNS-a krenula je sa novim edukacijskim ciklusom za ovu godinu. Ovaj ciklus započeo je UEFA B tečaje. Renomirano nogometno društvo okupilo se u Sava Sportu u Sesvetama pod budnom paskom voditelja nogometne akademije Vatroslava Mihačića. Akademija je počela, podsjećamo, sa svojim djelovanjem 1999. Njen prvi voditelj bio je Pero Dujmović, a od 2004. Mihačić je na njenom čelu. Akademija je iznjedrila brojna poznata trenerska imena, a naši treneri danas najviše egzistiraju u azijskim zemljama, Bliskom istoku i zemljama okruženja. Posjetili smo jedan sat predavanja, na kojem je svoje nogometno znanje polaznicima prenio današnji asistent Čire Blaževića u olimpijskoj selekciji Kine, Dražen Besek. Radimo svoju edukaciju na tri razine. To je UEFA B, prva razina edukacije UEFA B koja traje 120 sati koncentrirane nastave uz 20 sati rada u nogometnim klubovima. Nakon polaganja 7 kolegija koji slušaju na ovom tečaju dobivaju licencu UEFA B i imaju mogućnost prelaska na višu razinu. Ta viša razina je razina UEFA A koja traje 160 sati koncentrirane nastave plus 30 sati rada u nogometnim klubovima, nositeljima kvalitete, to su prije svega klubovi prve i druge Hrvatske nogometne lige, a nakon čega imamo i treću razinu, dakle onu završnu razinu edukacije, a to je UEFA Pro, koja traje 360 sati koncentrirane nastave kroz 4 semestra u 2 godine, plus 60 sati rada sa profesionalnim pogonima, dakle profesionalnim ekipama prve Hrvatske nogometne lige, uz polaganje 12 ispita. Naši polaznici ostvaruju licencu koja im omogućuje rad u svim europskim sredinama. A di ste sada, šta radite, da recite našim gledateljima? Pa sada sam trenutno u Kini sa gospodinom Blaževićem u olimpijskoj reprezentaciji. Imamo veliki zadatak odvesti olimpijsku reprezentaciju na igre u London. Za kraj jedno pitanje, kako je stanje u hrvatskom nogometu, kako njega vidite sada? Dinamo je svoje prvo mjesto, ovi drugi klubovi, malo nam nešto recite o našoj prvoj ligi. Mogu čestitati Dinamu na osvojenom prvenstvu. Vidim da ima jako puno mladih igrača, veseli me kad vidim nova imena. Mi u Hrvatskoj predodređeni smo da u nogometu možemo egzistirati jako dobro. Organizacijski uvijek ima problema, kad bi se ta infrastruktura poboljšala, kad bi se uvjeti poboljšali, to bi bilo na jednom nivou na kojem bi nam onda i Europa zavidjela u smislu talenta kojega mi posjedujemo. Hvala lijepo. Hvala i vama.